Pripremajući se za današnju homiliju, čitao sam određene pseudo-apokrifne napise o ovomu događaju. Dok sam pripremao današnju propovijed, zapazivši da čak i u prvom čitanju starozavjetni prorok upućuje na eshatološku narav ovoga govora, vidimo da se i prorok Ilija obraća Bogu na isti način. Antifona koju smo čuli, kao da priziva univerzalistički orijentiranu kristologiju, koja kao da govori Krist je riječ koja nije obeskrijepljena. Na način da je Bog stvoritelj i da nam obećaje vječni život. I sva metafizika ovoga trenutka upućuje na osupnutost Kristovom pojavom, pojavom Krista kao univerzalum konkretuma i onim izvan temporalnim. Aleluja. Tako su i učenici po snazi Duha Svetoga pošli za Isusom. Ne postoji dijalektički odnos između naravi i milosti. Bog voli čovjeka. Krštenje je u nama napravilo jednu ontološku transformaciju. Krštenje nas je promijenilo. I transfiguraciju, da ne kažem, metanoiju. Nabolje. No moramo akceptirati to oživotvorenje. Da nas sekularnost ovoga pluralističkog i relativističkog svijeta ne uvede u nihilizam interpersonalne, a dodao bih i eklezijalne koegzistencije. To trebamo živjeti u svakodnevnom životu. Amen. Amen.